Moj posljednji gost danas Nikola Grmoja, zastupnik Mosta u Hrvatskom saboru iz šeste izborne jedinice, onu koju je najviše protreslo jutro. Se vratio se upravo sa trena. Dobro vam dan, dobrodošli u Newsroom. Bili ste danas i u onim mjestima koja su doslovno u epicentru današnjeg potresa. A da na poziv naših lokalnih mostovaca iz petrinje smatrao sam da je moja dužnost kao zastupnika izabranog u toj izbornoj jedinici da obiđem i vidim kolike su štete od potresa da pružim podršku ljudima znam da oni ništa od mog posjeta posebno neće a, imati ali evo a, pokušao sam upozoriti na jednu činjenicu da u tim ljudima nitko ne vodi računa da je, već, da je većina njih imao sam čak i jedan a, live, live javljanje iza mene su ljudi popravljali znači svoje krovove i oni su navikli na to da država o njima ne vodi računa, sami su se već organizirali i sigurno se o njima neće voditi računa kao što se vodilo računa o građanima Zagreba. A o, to je problem zapravo i na to smo mi od početka upozoravali, imali smo i okrugli stol kada se donosio zakon obnovi e, grada Zagreba, rekli smo da treba donijeti generalno zakonodavstvo koje će vrijediti za sve elementarne nepogode, za potrese. Mi sada imamo situaciju da ova ovaj zakon ne samo da ne vrijedi 50 km od Zagreba, ovaj zakon ne vrijedi ni za buduće potrese koje će se dogoditi u Zagrebu i Zagrebačkoj županiji. To pokazuje absurdnost uh, i djelovanja Hrvatske vlade i Hrvatskog sabora. Mi smo to odmah prepoznali, zato i nismo podržali ovaj zakon. Donijeli su ga zajedno Možemo, HDZ, mislim i SDP u konačnici da je podržao. Mi, mi smo bili suzdržani jer smo željeli poslati poruku da ovo nije dobar način za rješavanje problema. A, što mislite, zašto HDZ nije bio voljan slušati a, ovu argumentaciju o tome da a, se postave pravila igre, odnosno zakonodavni okvir a, za sve, a, barem, ova, barem slične ugroze onoj koja je pogodila Zagreb, Ožiku, Je li to zbog nespremnosti države da unaprijed prihvati odgovornost za svoje građane? Pa ima i toga da ovaj jednostavno taj pritisak u Zagrebu zbog broja stanovnika je bio prevelik i vlada je morala nešto učiniti. Dakle jedna politička opcija možemo je uzela uh, tu obnovu Zagreba kao svoj politički program iskoristila taj potres, onda je HDZ od njih uzeo tu temu i ugasio je donošenjem zakona. Mi smo cijelo vrijeme upozoravali da je to pogrešan pristup i žao nam je što smo na kraju evo bili u pravu dakle Dakle, bilo bi puno bolje da su vladajući tada poslušali naše prijedloge, ali evo, nije bilo sluha i oni će vjerojatno sada pokušati sanirati e, u Petrinji, u Sisku, samo tamo gdje su ljudi dovoljno bučni, gdje traže da se stvari rješavaju, iako je, na primjer, gradonačelnik Petrinje jedan od mojih političkih oponenata koji me čak osobno i napadao, njegov današnji pristup je bio jako dobar. Dakle, on je pred Plenkovićem i Milanovićem rekao da e, ništa oni nemaju e, građani Petrinje od potpore premijera i, i predsjednika države, da je ono što je potrebno na, naknada štete. Ja se samo bojim kako će taj novac završiti s obzirom na gospodina Dumbovića. Nadam se da ako vlada e, da određeni novac za obnovu, znači i Petrinje i stradalih sela, da će to dobiti oni ljudi koji su stvarno nastradali kažete neće nažalost imati isti tretman kao zagrepčani međutim ni zagrepčani nisu pretjerano zadovoljni niti tempom niti načinom na koji se pristupalo problemu saniranja štete koliko će ta tema utjecati na ishod skorašnjih lokalnih izbora po vašem mišljenju pa to će sigurno biti važna tema. Mnogi ljudi su još u problemima, još su u obnovi svojih domova i to je sigurno važna tema. Dakle, kada mi govorimo o tome da a, svi ljudi u Hrvatskoj nemaju isti tretman, to ne znači da ne smatramo da treba ljudima u Zagrebu koji su pogođeni pomoći. Svakako da treba, ali treba onda jednako tretirati, u ostalom tako kaže Ustav, sve građane Republike Hrvatske i to je ono što ćemo zastupati. A obnova Zagreba sigurno je da će biti važna tema. Mi smo o njoj sustavno i kvalitetno progovarali. Dakle, nismo populistički nastupali nego smo pokušali uključiti struku i stručnjake obraditi kvalitetno tu temu to ćemo nastaviti činiti i dalje. Bojite li se gužve na desnici prije svega u Zagrebu? Ja se ne bojim Guže na desnici, ja sam uvjeren da će nakon jednog gradonačelnika koji je došao iz ljevice, znači iz tog ljevog inkubatora, znači Milana Bandića, da će Zagreb konačno dobiti gradonačelnika iz centra, gradonačelnika koji izvrsno poznaje financije, gradonačelnika koji zna upravljati velikim sustavima, gradonačelnika koji je timski igrač, a ne nekakav lokalni šerif, to je Zvonimir Troskot. E, je li kasno za dogovor sa e, programski bliskim strankama i ako jest, koliko ste u strahu od onog rasipa glasova koji može značiti da, na primjer, vam izmakne drugi krug za milimetar? Ja se, toga, ja se toga ne bojim, dakle ja sam uvjeren da uh, ono na čemu je Bandić dobivao izbore za izborima, a to je priča da je on jedini sposoban i da on jedini radi, uh, sada konačno Zagrebčan imaju kandidata i koji je sposoban i koji je veliki radnik, a koji je usto i uh, temeljno pošten čovjek što je jako bitno i koji će paziti na svaku njihovu kunu. Ja sam uvjeren, bez obzira što dio medija, ne znam, javnosti favorizira to, Tomislava Tomaševića. Ja ne vidim da je Tomislav Tomašević koji je meni onako simpatičan čovjek, moj saborski uh, kolega. Ja ne vidim da on ima sposobnosti preuzeti tako jedan velik sustav kao što je Zagreb, riješiti sve financijske dubioze, probleme u kojima se Zagreb nalazi. Uh, Zagrebu je potreban jedan stručnjak, čovjek koji zna uh, raditi posao i to je od ovih kandidata koji su predstavljeni jedino Zvonimir Troskot. Svi koliko oni koji je, Koliko nas... je vama bilo uh, u pozadini, odnosno kao faktor prilikom biranja vaše kandidata, bitno i to što je Troskot poznati iz perioda njegove suradnje sa Željkom Markić. Znači li to da računate i na njezinu logistiku, odnosno njezine podržavatelje? Dakle, Zvonimir Troskot uopće nije poznat po suradnji sa Željkom Markić. Zvonimir Troskot je vodio inicijativu Narod odlučuje koju su podržale mnoge političke opcije, civilne udruge među njima je bio i most. Dakle, to nema nikakve veze uh, s tim, ali to će biti i jedan od udara i pokušaja udara na Zvonimira Troskota. To je jedan jako umjeren, jako obrazovan čovjek. Ja bih zamolio sve vaše gledatelji da malo pogledaju uh, gdje se sve školovao, u kojim stranim zemljama, koje sve strane jezike govori. U ostalom, to je naš novi međunarodni tajnik s jednim ogromnim međunarodnim iskustvom, gradonačelnik kakvog se Zagrebčani sigurno neće sramiti a u ostalom kada govorimo o tome to je rođeni zagrebčanin djete, dakle Dinama, Tomislav Tomašević je iz Zaprešića, to svi, svi dobro znamo. On bi možda bio pogodniji za tamo se kandidirati na izborima, a ja mislim da je vrijeme da jedan pravi zagrebački dečko preuzme uzde kako, Zagreba. Prosite, kako onda u svijetu toga tumačite vlastitu kandidaturu u šestu izborne jedinici Dakle, izborne jedinice su nešto sasvim drugo, a kandidatura, ja se nikad ne bih mogao kandidirati za gradonačelnika Zagreba ili gradonačelnika SIS. Siska. Ja kao saborski zastupnik predstavljam cijelu izbornu jedinicu i to zakon dopušta, dopušta i u ovom slučaju, ali ipak da biste bili gradonačelnik određenog grada, ja da bi se mogao kandidirati za, za gradonačelnika Zagreba, trebao bi barem poznavati svaku ulicu u Zagrebu. To sada u ovom trenutku nije, nije slučaj. Poznajem samo ono što mi je potrebno za političko djelovanje. Niste mi, mi odgovorili, računate li na potporu u ime obitelji? Dakle, mi računamo na potporu svih onih koji nas žele podržati jer ja sam koliko sam pratio djelovanje te civilne udruge ona nikad nije podržala niti jednu političku opciju, ali mi očekujemo potporu svih građana koji žele promjene u Gradu Zagrebu od znači centra, pa prema desnom centru, sve one koji žele promjene pa čak i one na ljevici koji žele jednog sposobnog gradonačelnika. Koga ste, sad pitanje, ako je teško uvijek natirati političke aktere da odgovore, ali ja ću biti uporan, koga ste vi pak spremni podržati u drugom krugu u slučaju da vaš kandidat ne uđe? Slobodno budite uporni koliko god hoćete svim srcem, svim što imam podržat ću Zvonimira Troskota i uvjeren sam u njegovu pobjedu. A ako bude drugog kruga bez njega? Znači drugog kruga, ako Zvonimir Troskot pobijedi u prvom krugu, drugog kruga neće biti dobro a ako bude drugog kruga bez troskota a neće biti drugog kruga bez zvonimira troskota dobro a u tom scenariju na kojem inzistirate očekujete li onda recimo da troskota podrže i suverenisti i domovinski pokret očekujem da zvonimira troskota ako su toliko protiv Bandića podrže i SDP i Možemo i Suverenisti i DP, svi oni koji e, tvrde ili HDZ ako tvrde da su za promjene u gradu Zagrebu. Malo prije moj gost bio Jaroslav Pecnik koji međutim kaže da u konačnici u manjim sredinama, ostavimo sada Zagreb nakratko po strani, a, u konačnici a, Kingmaker a, u centru, u desnom centru desnici, u konačnici najčešće bude HDZ, a budući da su i standardi koaliranja na lokalnoj regionalnoj razini, kaže on, niži nego na nacionalnoj njemu, ne bi bilo nevjerojatno da bilo tko iz ovog kruga, uključujući i most, u konačnici završi u nekoj lokalnoj koaliciji sa HDZ-om? Pa dobro, gospodin Jaroslav Pecnik govori iz, svojih, iz svoje ideološke perspektive, kroz svoje ideološke nauče, ali ja to potpuno razumijem. Ne znam kada on kaže da je Most, kako je rekao, nezakonito, neposlušno djete HDZ-a, jer govori slične stvari na moderniji način. onda se tako može reći da je možemo, ne znam, nezakonito djete SDP-a. Dakle, to su potpuno promašene teze. Ja nikad ne bi tvrdio da je možemo nezakonito dijete SDP-a zato što zastupa nekakve slične stavove. Dakle, mi smo autentična politička opcija od 500 i nešto lokalnih samouprava, Neka gospodin Pecnik pogleda gdje smo mi to ukoliko jedinica lokalne samuprave u koaliciji s HDZ-om. Poznat je stav HDZ-a prema Mostu, posebno Andreja Plenkovića, tako da je jasno kakav mi put imamo, kakav identitet imamo i to smo ostal on pokazali. Nema puno oni koji su izašli iz uh, vlade jer su inzistirali na nekim svojim principima. Tako da me uh, ti analitičari uopće znači ono ne, ne doživljavam ih previše, ali uh, se nasmijem ponekad njihovim tim, komentarima. Međutim, Most je izložen kritikama jednog bivšeg visokog dužnosnika samoga Mosta, Vitomira Šimića, koji vas uh, proziva zbog istih ovih stvari koje vi stavljate na teret HDZ-u potpuno legitimno da nas proziva netko ko je, ko, ko, je, ko je otišao iz Mosta kada smo izašli iz vlade jer je izgubio poziciju u narodnim novinama, otišao sa Ivicom Relkovićem i ota djeluje u nekoliko političkih inicijativa. Dakle, čovjek ima legitimno pravo prozivati, ovo je demokracija, nije već tri, četiri godine nema nikakve veze s Mostom i meni je logično da mu ne odgovara to što je Most uspio, što je Most jedina, treća politička opcija koja je preživjela tri izborna ciklusa. To nam mnogi ne mogu oprostiti, ali ja tu ne mogu ništa. Evo, ja sam učinio sve da oni budu nezadovoljni. Pa neka budu i dalje nezadovoljni. Za sam kraj, kratko, što očekujete da će HDZ pokušati na ovim lokalnim izborima? Vesna Škara Rošvold malo prije kaže da poprilično kasne ako tek u sjećanju misle predstavljati na primjer kandidata za gradonačelnika Zagreba? Pa naravno da kasne. Dakle, zato smo mi izašli na vrijeme. E, imenovali smo Zvonimira Troskota svojim povjerenikom za grad Zagreb. On je prvo radio na formiranju gradskih četvrti mjesnih odbora. Onda je službeno predstavljen za kandidata. Krenuli smo na vrijeme. Ponašamo se ozbiljno i odgovorno. Svi koji nas žele podržati mogu nas podržati. I jedina dobra stvar gdje bi se složio sa gospodinom Pecnikom gdje je dobro detektirao da će naša riječka ekipa Mostovaca koji smo dali odriješene ruke, slobodne ruke, oni vode sami priču. Marin Miletić je okupio toliko kvalitetnih stručnjaka i ljudi da sam uvjeren da će odnijeti pobjedu u Rijeci. U ostalom, u njegov tim je ušao i jedan od savjetnika predsjednika Milanovića, gospodin Drezgić. Tako da to pokazuje kakvu široku priču Marin Miletić radi i gradi u Rijeci. Evo i Rijeka će konačno dobiti jednog gradonačelnika iz centra. E, gospodine Grmoja, hvala vam na ovoj analizi odnosno na gostovanju u Njuzrumu. Hvala vama. Stigli smo do samo kraja današnjeg njuzruma koji je prije svega bio u znaku ovih tužnih snimaka i fotografija koje su stigle iz Sisačko-Moslovačke županije od samog jutra. Na trenu su naše ekipe Katarina Brečić, Zoran Pehar i Hrvoje Krešić, novinari. Prate ih u stopu naši snimatelji Petar Grgasović, Mladen Rakić i kolega Vijeko Pavelka. Zahvaljujući njima imali ste prilike cijeli dan pratiti i sve ono što se događa u ovom području koje je nažalost zadesila ova elementarna nepogoda. Nove informacije naše ekipe s terena donose u 18 sati u središnjem dnevniku N1 Televizije. Ostanite zato s nama i ne mijenjajte kanal.